tamo. Pa ja se nadam. Nalazimo se na obiteljskom gospodarstvu, obitelji Branković, koliko smo čuli od gazde i gazdarice, dakle 18 hektara pod jabukama, ima i višanja, vidim tu i breskve. Dakle, jedna lijepa priča ovdje u ovom kraju Šamca. Obilazeći svakodnevno poljoprivredna gospodarstva, kandidati HDZ-a za petu izbornu jedinicu ističu selu je potrebno vratiti dostojanstvo. Našem poljoprivredniku proizvođaču, moramo vratiti dostojanstvo na način da čovjek može živjeti od svoga rada, može podizati svoju obitelj, djecu slati u škole, da se djeca kasnije mogu zaposliti na obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, jer recimo naša županija koja ima 15.000 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava može zaposliti 15.000 mladih ljudi i ti ljudi ne moraju otići u svijet. Vidjeli smo da ima jako puno problema koji opterećuju naše OPG-ove i te probleme ćemo sigurno nastojati u predstojećem mandatnom razdoblju riješiti. Ja želim da mi pratimo europske trendove, da ja bez ikakvih problema uzmem novčarku i odem preko granice, odnosno ne preko granice, odem u Sloveniju i Italiju i kupim jeftinija zaštitna sredstva gdje su kudikamo jeftinija. A ne da mi se kaže tržište je otvoreno, otvoreno je znači samo da dođe gotov proizvod, a kad treba kupiti zaštitna sredstva, ja njih moram ovdje kupiti i kudikamo više platiti. Jer vidimo da je ulaskom u EU tržište se otvorilo. No, međutim, tržište je otvoreno za ulazak novih roba, ali našim poljoprivrednim proizvođačima to otvaranje tržišta u gotovo ničem nije pomoglo. Znamo da je Slavonija bila riznica, znači hranila je cijelu Hrvatsku, a i puno više. Sada je ta situacija puno lošija. Naravno da će Hrvatska demokratska zajednica uložiti sve da se stanje u poljoprivredi podigne na jednu zavidnu razinu kako bi što više mladih ljudi, znači, bavilo se poljoprivredom i ostajalo na zemlji, jer poznato nam je evo i nažalost ta situacija da sve više mladih odlazi iz Hrvatske. Znači, zadržati mladost ovdje, ali i vratiti one koji su otišli. Sigurno gospodarske okolnosti proteklih godina su potaknule još jedan dodatni izazov koji pred nas sve skupa stoji, a to je ta negativna demografska bilanca, kako u smislu manjka i negativnog rezultata po smislu razlike živorođenih i umrlih, a tako ovih proteklih godina i po pitanju ovih pritisaka na emigracije van Hrvatske, poglavito mladih, poglavito pa u dobrom dijelu onih profesija koje danas sutra trebaju biti nositelji hrvatskog gospodarstva i društva, a između ostalog naravno i hrvatske poljoprivrede. I još jednom napominje ministar Marić, hrvatskoj poljoprivredi kaže potrebno je dati dodatnog obola kako bi se poboljšali i unaprijedili uvjeti za njihovo poslovanje. Ovo je radišan kraj Hrvatske, ovdje su ljudi stvarno vrijedni, navikli su raditi doslovce od jutra do večeri i jedino što njima treba je stvoriti uvjete, stvoriti pozitivnu klimu i dati im zaista adekvatne uvjete rada i oni će sigurno to odgovoriti. Slavonija je bila i u prošlosti, i u povijesti, desetljećima prehranjivala ne samo Hrvatsku nego i šire od toga, tako da ne vidim razloga zašto to ne bismo ne samo revitalizirali nego stavili ponovno na takve osnove i takve noge.